novom broju novosti, Lex APP. Iako je prvotni vladin prijedlog o kažnjavanju curenja informacija ublažen pod pritiskom javnosti, on je nesumnjivo napad na slobodu medija. Njime se nastoji pacificirati one koji nisu pod kontrolom HDZ-a i pod prijetnjom zatvora stimulirati zataškavanje sadržaja istraga koje ozbiljno kompromitiraju moćnike. Liječnici se nemaju kome obratiti. Mentalno zdravlje u uvjetima sve raširenije digitalne agresije. Kako je to kada ti odjednom najave 10 tužbi, a ranije nikada nisi bio tužen, kada se rukuješ s Thompsonom, kada sudnicu dijeliš s Markom Skejom i odvjetnikom kojemu se obraća s "ne daj se vojskovođo", sve to opisuje novinarka Novosti, autorica SNV-ovog biltena o historijskom revizionizmu, govoru mržnje i nasilju prema Srbima. Čitajte Novosti da vam ih ne prepričavaju.